Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju raspisala je nove natječaje za sve tri mjere iz europske vinske omotnice, restrukturiranje i konverzija vinograda, investicije u vinarije i marketing vina i promidžba na tržištima trećeg zemalja. Do sada je odobreno 117 projekata vrijednih gotovo 10 milijuna eura, od kojih su neki i završeni. Najmanji iznos potpore je 3000 eura, a najveći 1,5 milijuna eura, ovisno o mjeri. Za završne projekte agencija isplaćuje od 50% do 80% ukupno prihvatljivih troškova.